Hercegovine sasvim dovoljan motiv, pogled, jedan pogled na djecu i njihove potrebe. Dakle, kao što sam kazao, vakufi nastali iz socijalnih potreba ovog društva. Jedna od četiri osnovne vrste vakufa jesu socijalni i humanitarni vakufi. Takvi u Bosni i Hercegovini prošlosti kao mnogo. Sada trenutno se realizira negdje najmanje 15 sličnih projekata u Bosni i Hercegovini. Ne mislim na kuća, nego projekata koji spadaju u kategoriju socijalnih, odnosno za potrebe socijalno ugroženih kategorija našeg društva. Islamska zajednica je uvijek bila uz te kategorije društva i dakle, za islamsku zajednicu je sasvim dovoljno razloga da se uključi na ovakav projekat. Naravno, srce za udruženje Srce za djecu oboljelo od raka je po svojoj misiji opredjeljeno za pomoć ovoj kategoriji društva i na neki način su preuzeli ulogu u ime svih nas i vjerskih zajednica i društva općenito, pa evo kazat ćemo u konkretnom slučaju i države koja je trebala da možda sama sagradi kuću i u Sarajevu i u Tuzli, pa i u Bihaću, da nam roditelje dolaze iz Bihaća. Ali kao što su u prošlosti bili itekako uključeni u smislu javno-privatnog partnerstva i nevladine organizacije i vladin sektor i privatni sektor, tako i ova kuća kao i ona u Sarajevu i buduća, vjerujem, u pretpostavljam u Bihaću, bit će opet ove tri strane uključene zajedno sa građanima ove države koji su svjesni svih slabosti ovog društva i znaju dobro na koga se mogu osloniti u ovom.